Evo, dobro dan i dobrodošli na još jedan razgovor u institutu. Danas ćemo razgovarati o fenomenu kršćanstva, a naš danas njegov gost je Marko Marina. Marko, dobrodošao u institut. Hvala i hvala na pozivu. Evo, razgovarat ćemo, kao što sam rekao, o kršćanstvu, odnosno njegovom fenomenu iz jedne od znanstveno-povijesne perspektive, pa za početak jedno klasično pitanje koje svi postavlja. Isus kao vjerska osoba, kao nekakav vjerski fenomen, kao Bog i čovjek, ali isto tako Isus kao povijesna osoba. Što možemo reći o Isusu kao povijesnoj osobi? Postoje li neki dokazi da Isus postojao kao povijesna osoba i možemo li o njemu pričati kao nekakvom povijesnom faktu? Isus kao povijesna ličnost. Dakle, nedvojbena je činjenica da Isus postojao. I to je nešto što većina povjesničara prihvaća već dugi niz godina. Razlozi su mnogobrojni. Jedan od temeljnih razloga su zapravo priroda izvora koji imamo. Ono što ljudi u principu ne shvaćaju jest da u povijesnoj znanosti proteklih 100-200 godina taj konsenzus je vrlo čvrst. Ponajprije zato što sva imamo ono kada smo pogledali sve izvore koje imamo, a do njih ću doći, Isus iz Nazareta je po mome sudu najbolje osvjedočena osoba na prostoru Palestine u 1. stoljeću. Mi znamo za jako puno ljudi koji su živjeli tada i koji su čak i bili politički i religijski važnije figure, imaju puno manje izvora o samima sebi. Primjerice, za vrijeme svojeg života vjerojatno najjača politička figura toga doba je bio Poncije Pilat. Koliko narativnih izvora imamo Ponciju Pilatu, dakle nekih tekstova koji su napisani samo o njemu, niti jedan. Slična stvar je sa Kajfom koji je bio visoki svećenik i vjerojatno najvažnija religijska figura. U slučaju Isusa iz Nazareta imamo ono što ljudi znaju kao četiri evanđelja, a oni su zapravo četiri biografije o Isusu, biografije koje se smještaju u onu kategoriju antičkih biografija koje ne naliku onom suvremenom pojmu biografije, ali ih možemo svrstati pod antičke biografije. Sva ta četiri evanđelja koje imamo u Novom Zavjetu su napisana otprilike nekih 30 do 60 godina nakon Isusove smrti, što je vrijeme vrlo blisko razdoblju o kojem te biografije govore. Sljedeća vrlo važna stvar za znati je da te četiri biografije nisu samo četiri izvora, već više njih. U principu znamo recimo da su Matej i Luka koristili kao predložak ili kao glavni izvor Markovo evanđelje, ali nije to bio jedini izvor koji su oni koristili. Znamo za primjer da koriste zajednički jedan poseban izvor, budući da i Matej i Luka imaju određenu građu o Isovom životu koja se ne nalazi u Markovom evanđelju. Taj izvor povjesničari nazivaju Quell, odnosno Quell prema njemačkom riječ za izvor. Osim toga, i Matej i Luka imaju neovisne vlastite izvore koje koriste pri skupljenoj tradiciji o Isusu, tako da zapravo u ta četiri evanđelja imamo neki 5-6 izvora koji su napisani praktički generacija poslije razdoblja o kojem oni govore. To je jedan od temeljnih razloga zbog kojih povjesničari danas smatraju da je Isus definitivno bio povijesna ličnost i da postoje mnoge stvari koje možemo konkretno reći o njemu. A van religijske? Što se tiče van religijskih, odnosno van biblijskih izvora, mi imamo nekolicinu tih izvora, međutim, oni su svi iz drugog stoljeća nadalje, uz iznimku jednog autora do kojih ću doći. Grčko-rimski izvor je ono što najviše ljude zanima. Prvi puta da neki grčko-rimski autor spominje Isusa dolazi iz tamo negdje početka 2. stoljeća i to su dva primjera, najslavnija primjera. Jedan je Kornelije Tacit, rimski autor koji je pisao o rimskoj povijesti, i drugi je Plinije Mlađi, rimski namjesnik u Bitini, to je provincija na području današnje Turske. Međutim, ono što je bitno da se razumije je da ti autori pišu Isusu ne zbog Isusa samoga po sebi, već zato što dolaze prvi puta u susret sa kršćanima, prvi put saznaju za neke kršćane koji rade nekakve probleme u vidu odbijanja štovanja rimskih bogova, i onda usputno opisujući te kršćane oni spominju i Isusa koji je zapravo sve prema njihovom tumačenju započeo. Ta dva izvora imamo jedan izvor koji jest iz 1. stoljeća, a van biblijski je. Riječ je o židovskom povjesničaru, najvažnijem židovskom povjesničaru za 1. stoljeće, to je bio Josip Flavije, koji na dva mjesta spominje Isusa. Jedno mjesto je poprilično
problematično i to je takozvani testimonium Flavianum gdje on govori o Isusu više podataka. Međutim, čini se da na tom svjedočanstvu postoji ono što se naziva kršćanska interpolacija, da su neke dijelove kršćani prilikom prepisivanja upisali. Umetnuli, tako je. Međutim, i na drugom mjestu on usputno spominje Isusa kada govori o njegovom bratu Jakovu. Tako da su to, recimo, dakle, Josip Flavije, pa onda Tacit i Plinije Mlađi, tri najvažnija takozvana vanbiblijska svjedočanstva o postojanju Isusa. Kad smo spomenuli evanđelja, mogu li se one uzimati kao povijesni izvor, kao neki kredibilan povijesni izvor, budući da se u njemu pojavljuju ti određeni nadnaravni momenti i koji onda dovode u pitanje vjerodostojnost, pogotovo iz perspektive nekoga ko možda nije kršćanin, svega onoga drugoga što je napisano, pa na koji način možemo hladno i nekako studiozno razdvojiti te nadnaravne momente koji traže postojanje vjere i samih fakti koji se pojavljuju, koji bi trebali biti univerzalni i koji bi trebali biti relevantni za sve? Prvo što treba znati jest da nadnaravni elementi u evanđeljima nisu nešto što se samo u evanđeljima pojavljuje. Dakle, ljudi nisu svjesni da, recimo, ako uzmete Svetonija kao poprilično popularnog rimskog autora koji piše biografije careva, i ako čitate te njegove biografije, ćete vidjeti zapravo jako puno tih nadnaravnih elemenata. Način na koji opisuje rođenje cara Augusta, način na koji opisuje čuda koje je navodno činio car Vespazijan, pa onda, recimo, Augusta se naziva sinom Božijim, spasiteljem i tako dalje i tako dalje. I kasnije tu imamo, recimo, kod Karla Velikog rođenja njegovo, pa neki čudesni momenti koji se događaju. Da, tako da u principu ti čudesni elementi nisu nešto što je samo diferencija specifika evanđelja. Ono što povjesničari u principu rade jest da pokušavaju shvatiti što ta čuda znače u tom trenutku. Mi ih ne pokušavamo validirati da li su nas stvarno dogodile ili ne, jer to nije zadaća povjesničara. I sve te skupine informacije koje mi dobivamo u evanđeljima postoje otprilike određena vrsta metodologije povijesne znanosti koja onda pristupa tim događajima, analizira ih bez da uopće ulazi u to je se ta čuda dogodila. Konkretnije rečeno, ono što vam povjesničar može reći, mi možemo ustvrditi u kojem trenutku, u kojem kontekstu i eventualno kako su prvi svoji učenici počeli vjerovati da je on uskrsnuo, recimo. Možemo ustvrditi da li se to vjerovanje pojavilo 5 ili 10 godina nakon Isusove smrti, ili se je pojavilo 100 godina nakon Isusove smrti. Međutim, posao povjesničara nije da vam kaže da li je on doista uskrsnuo. To već ulazi u područje metafizike. Tako da, kada gledamo evanđelja kao povijesne izvore, mi uopće ih ne moramo, odnosno ne bi ih smjeli odbacivati zato što sadrže nadnaravne elemente, jer sami time bismo onda odbacili gotovo svu antičku građu, pa čak i srednjovjekovnu. Tak. Što se tiče prvih 400 stoljeća kršćanstva, nekako su oni kao posebno se ističu. Zašto su ona bitna za razumijevanje samog fenomena kršćanstva i daljnjeg njegovog razvoja? U principu razlog je vrlo jednostavan. Možemo poći od malo šire činjenice, a to je da je kršćanstvo definitivno predstavljalo i još uvijek predstavlja najjaču društvenu, sociološku, religijsku, kulturološku silnicu koja je oblikovala zapadnu civilizaciju, bez obzira što netko osobno misli o kršćanstvu kao vjeri. Da kršćanstvo nije triumfiralo u Rimskom carstvu, odnosno da nije postala dominantna religija Rimskog carstva, čitav srednji vijek, novi vijek, pa i moderno doba je bilo sasvim drugačije. S povijesnog stajališta nije moje da sudim bi li to bilo bolje ili lošije, ali bi definitivno bilo drugačije. U tom kontekstu, sve ono što je kršćanstvo dalo tijekom srednjega vijeka i tijekom novog vijeka, pa onda i protestantske reformacije, pa i prosvjetiteljstva i svega ostaloga što je kasnije došlo, je u neku ruku proizašlo iz prva 400 stoljeća kada se kršćanstvo kristaliziralo i oblikovalo. Ono je u tom razdoblju kristaliziralo temeljne svoje dogme i temeljna svoja vjerovanja i oblikovalo se kao religija. Zbog toga su ta 400 stoljeća u principu najvažnija, jel?
Ono što ljudi ne razumiju, odnosno ne znaju najčešće, jest da je tijekom 2., 3., 4. stoljeća postojalo, recimo tako, na tržištu više različitih kršćanskih grupacija koje se nisu slagale međusobno i koje su imale sasvim proturječna vjerovanja o čitavom nizu stvari. I činjenica jest da ovo kršćanstvo koje je na kraju pobjedilo, koje mi poznajemo kao kršćanstvo, jest zapravo preteča svih modernih fenomena kršćanstva, bilo protestantizma, bilo katolicizma, bilo pravoslavlja. Evo, zanimljivo kada si to spomenuo, razumiti možda neke fenomene iz rane povijesti kršćanstva, primjerice razlog zašto su kršćani bili toliko spremni biti bačeni lavovima, zato što se vjerovalo da se treba slijediti Isusov život u svemu, pa tako na kraju i u muci, onda izostanak određenih bogomolja, zato što se vjerovalo u prvim desetljećima nakon Isusove smrti da će on doći, ne nekada, možda 2-3 tisuće godina nakon, nego da će doći još za vrijeme života onih koji su Isusa osobno poznavali, tako da razumijevanje tih nekih fenomena iz tog rane povijesti kršćanstva je definitivno bitno kako bismo uopće mogli razumjeti način na koji se ono kasnije razvijalo i u što je se ono danas pretvorilo, odnosno šta ono danas znači. Kada govorimo o samom evanđeljima, odnosno samom izvoru i priče o Isusu, mi znamo da su postojale mnogi tekstovi, neki su ušli u kanon, neki nisu, neki su smatraju apokrifnim, neki se smatraju vjerodostojnim. Pa evo, možda za početak da objasnimo uopće šta znači riječ apokrifan. Imamo osjećaj da mnogi su čuli taj pojam, ali da najbolje ne razumiju šta je to, pa imamo prvo reći šta je to apokrifno, onda objasniti zašto su neki ušli u kanon, a zašto neki nisu, odnosno kako se kanon stvara. Da, dakle, apokrifna evanđelja su, kao što si sam rekao, sva ona koja na kraju nisu ušla u kanon. Činjenica jest da je tijekom 2. 3. stoljeća postojala, ja bih rekao, jedna skupina različitih tekstova, različitih evanđelja, od kojih su neka ušla u kanon, neka nisu. Apokrifno je zapravo ono što je skriveno, ono što je na neki način tajno, jel? U principu postaju posljedice posebno popularno nekim krugovima kršćana tijekom 2. i 3. stoljeća. Crkva, kada govorim o crkvi, mislim na, dakle, na tu ranu crkvu koja je oblikovala kršćanstvo koje mi poznajemo, crkva se našla u situaciji koju je trebala u jednom trenutku odlučiti koja će se možda koristiti liturgija, koja neće. Jedan od temeljnih kriterija koji je bio, ja mislim, čak i najvažniji tijekom odlučivanja jest da evanđelje koje smije ući u kanon mora biti poprilično staro, dakle mora biti što bliže događaju kojeg opisuje, a opisuje naravno i svoj život. U tom kontekstu, nasuprot nekim popularnim mišljenjima i predodžbama o ranome kršćanstvu, kanonska evanđelja koja su ušla u Bibliju su doista naša najstarija evanđelja. Ona su jedina evanđelja koja potiču iz 1. stoljeća. Drugi kriterij kojeg je crkva koristila jest bio taj da evanđelja koja ulaze u kanon moraju biti napisana ili od Isusovih apostola ili od suradnika Isusovih apostola. Tako da crkvena tradicija... Rekao bi si iz prve ruke. Tako je, da. I crkvena tradicija je kroz čitava stoljeća i držala doista da su, dakle, napisane od strane Marka, koji je prema tradiciji bio Petrov tumač, Luke, koji je bio suradnik apostola Pavla, i od dvojice Isusovih učenika Matija i Ivana. Sva druga evanđelja koja su nosila naslove nekih od Isusovih učenika, primjerice imamo Petrovo evanđelje, Marijino evanđelje, čak imamo i Judino evanđelje, svi ti tekstovi su na kraju, zapravo na kraju se odlučilo da oni nisu doista napisani od tih ljudi i da samim time ne mogu ući u kanon. I posljednji kriterij, vrlo, vrlo važan također, je bio takozvani kriterij pravovjerja. On se ogledao u činjenici da je crkva odlučila da evanđelja koja ulaze u kanon moraju sadržavati vjerovanja koja su već najpopularnija među kršćanskim zajednicama. Dakle, niste mogli primjerice imati evanđelje u kojem se promiče ideja nekakvog Isusa koji nije doista bio utjelovljen na zemlji, taj takozvani doketizam. Niste mogli imati evanđelje u kanonu koje promiče neku ideju uskrsnuća koje se već u nama dogodilo, a ne koje će se tek dogoditi i slično. Tako da se crkva vodila tim i takvim nekakvim argumentima ili kriterijima pri odluci. Osim toga, također je važno za napomenuti da ta evanđelja koja su na kraju izabrana se čini prema izvorima da su doista bila i najpopularnija na području kršćanskog svijeta tijekom 2. i 3. stoljeća. Dakle, su najčešće i najviše koristila i čitala.
Evo sada smo pričali o jednom, recimo, povijesno-religijskom presjeku, a sada ćemo se više fokusirati na samo ovaj povijesno, recimo, sociološki odnos Rima i kršćanstva. Znamo da su prvo bili progoni, a kasnije prihvaćanje, pa hajmo prvo krenuti sa tim progonom. Zbog čega je uopće Rim u tom trenutku jednu potpuno marginalnu religiju koja, možemo reći, bila sekta, židovska sekta, židovi su opet bili jedna gotovo marginalna i neznačajna zajednica unutar Rimskog carstva. Zašto je ono Rimu toliko smetala i zašto je Rimsko carstvo kao institucija odlučilo da će se na tako u početku brutalan način obračunavati sa kršćanstvom? Dakle, kada govorimo o progonima kršćana od strane Rima, postoje, ja mislim, dvije paradigme od kojih niti jedna nije baš najbolja ili najtočnija. Jedna paradigma je ona koju je promovirala neki tradicionalni crkveni pogled, koji je naglašavao tu konstantnu progonjenost kršćana od strane Rima, konstantnu, sistematsku, sustavnu, i prema toj paradigmi su onda kršćani, jel, uz pomoć Božju, uz nevjerojatnu pomoć Božju uspjeli na kraju ipak triumfirati u Rimskom carstvu. To je isto slijeđenje priče o Isusovom životu, neko koje je progonjen, neko koga stalno odbacuju i na kraju pobjeđuje smrt. Da, i to je jedna paradigma koja je trajala dosta dugo u tom nekom crkvenom kolektivnom sjećanju. Druga paradigma je suprotna, koja se pojavljuje kod nekih modernih povjesničara, jest ona koja okreće pilu naopako i onda kaže da zapravo taj cijeli fenomen mučeništva je izmišljen. Niti jedna od tih paradigmi nije točna. Najbolje bi bilo reći sljedeće. Dakle, kršćanstvo je sve negdje do sredine 3. stoljeća bilo sporadično progonjeno. Kad kažem sporadično, mislim da je bilo progonjeno lokalizirano na pojedinim mjestima, nikada sustavno. Nikad uzdignuto na najvišu instituciju. Tako je. I ono je uvijek sve do 3. stoljeća išlo dozdol prema gore. Upravo što si rekao, dakle, ostali pripadnici društva, takozvani pod navodnicima pogani, su bili ti koji su neki način vršili pritisak prema pojedinim rimskim namjesnicima da progone kršćane. Tako da je taj progon bio poprilično sporadičan sve do 3. stoljeća. Dolaskom cara Decija 250. godine dolazi do prvog sustavnog progona kršćana, koji će se onda još više zakuhati tijekom, naravno, najpoznatijeg progona, to je u vrijeme cara Dioklecijana. Razlog progona je iz perspektive Rima bio vrlo jednostavan. Dakle, Rimljani su imali potpuno drugačiji pogled na religiju nego što mi danas imamo. Religija je u Rimskom carstvu bila utkana u sve pore društva i ona je bila jamac sigurnosti i stabilnosti. Rimljani su štovali bogove ne zato da se oni osobno dobro osjećaju, ne zato da bi pronašli svoj vid duhovnosti ili spasenja kao što neki ljudi danas pristupaju religiji. Za Rimljane štovanje bogova je značilo osiguravanje stabilnosti i snage rimske države. U onom trenutku kada oni poštovanje sustava pravila po kojemu Rim funkcionira. Tako je, da. I u onom trenutku kada oni primjećuju da postoji skupina, rastuća skupina religijska koja odbija štovati te bogove, oni onda djeluju prema njima. Nije slučajno da se prvi sustavni progon događa za vrijeme cara Decija. 3. stoljeće je poznato pod onom krizom 3. stoljeća kada Rimsko carstvo biva pogođeno čitavim nizom ekonomskih problema, pa čak i političkih nestabilnosti, kada imate u jednoj godini po 2-3 cara koji se stalno izmjenjuju itd. Odgovor cara Decija je bio sasvim normalan. Nama se događaju sve te nesreće jer smo mi zanemarili bogove. Mi smo bogove izdali, moramo natjerati sve da štuju te bogove kako bi nam opet bilo dobro. Kod Dioklecijana je slična priča, međutim, ti progoni nisu uspjeli iz jednostavnog razloga što kada su postali sustavni, oni su zapravo udarili na skupinu koja je već bila dovoljno raširena, dovoljno strukturirana, dovoljno snažno, dovoljno jasno. I ono što ste spomenuo, mnogi od tih ljudi su bili doista spremni umrijeti bez da se odreknu svoje vjere. Sada smo na neki način objasnili zašto je instituciji kao državi, odnosno državi Rimskom carstvu u jednom trenutku kršćanstvo zasmetalo. No ajmo pokušati objasniti zašto je ono s druge strane određenim ljudima u Rimskom carstvu bilo
atraktivno, odnosno privlačno? Šta je bilo, ako izuzmemo taj religijski moment u kojemu se traži spasenje duše, vječni život, hajmo gledati ove nekakve sociološke, primarne ljudske razloge zašto bi netko u Rimskom carstvu prihvatio kršćanstvo? Koja je bila ta neka njegova privlačna snaga? Da, dakle, to je pitanje za milijun dolara, jel? Zašto je kršćanstvo uspjelo triumfirati na kraju? Što je to što je privlačilo ljude toj novoj i tada poprilično marginalnoj religiji? Knjiga koju sam ovdje donio zapravo predstavlja, ja mislim, sukus istraživanja toga tipa i daje svoj odgovor. Doduše, autor daje odgovor kojeg je dao još Adolf von Harnack, početkom 20. stoljeća, njemački teolog i povjesničar, ali ovdje ga ovaj američki povjesničar Barterman donosi na jedan vrlo, ja bih rekao, čitljiv i jednostavan način za pristupačno je svakome. Ako bi to trebao sažeti da bude što jednostavnije i što kraće, ako je to vrlo kompleksno pitanje, kršćanstvo je kao religija bio spoj dvaju karakteristika koje su se pokazale dobitnima. Prva karakteristika je to da je kršćanstvo svojih začetaka imalo prozelitsku crtu. Dakle, imalo tu ideju misionarenja, aktivne evangelizacije. To je fenomen kojeg niti jedna druga religija tog doba nije imala. S jedne strane, kod pogana, odnosno kod tih starorimskih oblika religioznosti, to nije niti imalo smisla. Jer ste vi mogli štovati koliko ste god bogova htjeli, nije bilo te nekakve ideje da smije se samo jedan ili samo drugi bog štovati. Uz to, kršćanstvo, uz taj evangelički dio, je imao element isključivosti. I to je vrlo važno za reći. Dakle, element isključivosti koji znači da ako vi pristupite kršćanstvu, vi morate odbaciti sve druge religije i sve druge bogove. Skupiti ta dva elementa, ja bih rekao, bio ona iskra koja je zapalila širenje kršćanstva. Osim toga, mislim da je vrlo važan element koji se često zanemaruje, element strukturalizacije i hijerarhije crkve, koja je u tom razdoblju se i dalje razvijala, ali se razvijala u jednom vrlo specifičnom smjeru, sa idejom univerzalnog tijela crkve koja nadilazi kategoriju regionalnog ili lokalnog. Dakle, ideja da vi pripadate istoj vjeri, neovisno tome da li živite u Rimu, Efezu, Antiohiji ili Jeruzalemu, to je nešto što niti jedna druga religijska sastavnica toga doba nije imala, osim eventualno židovstva. Međutim, kod židovstva je bio problem to što je on bio, da se tako simbolički izrazim, okovan etničkom dimenzijom. Jeli? Vi ste morali proći čitav niz ceremonijih procesa da bi postali židovom, što je automatski smanjivalo broj potencijalnih obraćenika. Pa čak kad bi se obratili na židovstvo, i dalje ste bili posebna kategorija. Dakle, niste bili u potpunosti jednaki. Postoje određena stigma. Tako je, da. Kod kršćana toga nema. Dakle, imate taj univerzalni aspekt, imate tu isključivost i imate taj snažni evangelizam kojeg onda u principu tijekom tih stoljeća drži vrlo jasno postavljena crkvena struktura. A ovaj moment socijalne pomoći, pod navodnike, odnosno moment u kojemu zapravo ljudi, kršćani, zajednički blaguju jednim drugima, pomažu, na neki način se i financijski podupiru, je li to bitan? Bitan je moment, ali kao sekundaran moment, jer je to nešto što biste shvatili, zapravo dobrobiti toga shvaćate tek kad postanete kršćaninom. Tako da ja bih rekao da je taj element karitativnosti ili zajedništva vrlo važan element u tome da vi ostanete dio kršćanstva jednom kad mu pristupite. Međutim, vi mu nikad ne biste pristupili da nemate ovaj element aktivnog prozelitizma, aktivne evangelizacije, da ljudi idu od kuće do kuće, praktički da prenose vjeru i nagovaraju druge da pređu na tu vjeru. Tako da bi to vidio kao neki sekundarni razlog. Kada govorimo o odnosu države i vjere, odnosno Rima i kršćanstva, svi znamo da carom Konstantinom zapravo dolazi do prihvaćanja kršćanstva na jednoj institucionalnoj razini, što više kršćanstvo postaje nešto što je prihvaćeno i poželjno, za razliku od prijašnjih vremena kada je bilo na margini ili čak otvoreno napadnuto. Na koji način je taj, pod navodnike, upliv politike u vjeru, kakve posljedice imao, jesu li se kršćani možda osjetili da im se, da država preuzima primat, odnosno da je država postala ta koja tumači vjeru, i koji je zapravo bio utjecaj samog Konstantina na formiranje kršćanstva u ranom stoljeću?
Da, Konstantin Veliki je poprilično značajan stvar u povijesti ranoga kršćanstva. Kao što sam rekao, dakle, on je prvi car koji prelazi na kršćanstvo. Dugo su postali rasprave o tome da li on doista prešao na kršćanstvo ili ne. U principu neki konsenzus današnjih povjesničara jest da se on doista preobratio. Njegov upliv je značio dolazak, što bi se reklo, novih i drugačijih struja. Crkva praktički iz one progonjene situacije koje car Dioklecijan vas progoni prelazi u, ja bih rekao, društveno statusno privilegiranu skupinu koju car Konstantin potom daje čitav niz privilegija od poreznih rasterećenja do gradnje čitavu niza crkvi diljem Rimskog carstva. Upliv Konstantina Velikoga je znači ujedno i jedan vrlo važan sociološki moment, a to je da se nakon toga sve više i više ljudi iz onih najviših slojeva rimskog društva, dakle onih recimo tako senatorskih slojeva aristokracije, priključuje kršćanstvu. U tom segmentu bih rekao da se zapravo crkva poprilično politički osnažila. Međutim, isto tako, Konstantin je donio novi moment u smislu da se počeo i aktivno on miješati u unutarnja pitanja crkve. Jer kada Konstantin prelazi na kršćanstvo, on ne nalazi jedinstvenu crkvu koja nema nikakvih problema. Dapače, on nailazi na crkvu koja je razlomljena unutarnjim konfliktima i problema, od donatizma u Sjevernoj Africi do arijanizma na istoku carstva. Budući da je Konstantin došao naravno sa mindsetom klasičnog rimskog cara koji je bio Pontifex Maximus, dakle koji je čak i bio vrhovni svećenik u rimskoj religiji, on smatra da je njegova zadaća osigurati jedinstvo, jer on mislio zapravo da će jedinstvo crkve osigurati jedinstvo rimskog carstva. Tako da Konstantinov preobrat, kako se on naziva, donosi, velim, i taj dio aktivnog miješanja, pa čak i po prvi puta dobivamo i organizirane progone neistomišljenika unutar kršćanstva, gdje Konstantin progodi one koji proturječe njegovom stavu. Evo, kad si spomenuo donatizam, može bilo zanimljivo objasniti šta je to donatizam. Čisto da bih pokazali kakve su nesuglasice, odnosno različiti smjerovi unutar ranoga kršćanstva postojali i na koji su se način oni međusobno onda rješavali. Da, dakle, donatizam je fenomen koji se javlja na prostoru Sjeverne Afrike. On je posljedica, možemo reći, nus produkt rimskih progona kršćana. Donatisti su bili zapravo, ja bih rekao, jedna rigorozna skupina unutar crkve koja je smatrala da svi oni svećenici koji su i biskupi koji su za vrijeme progona se odrekli svoje vjere, koji su napustili vjeru, koji su predali sve te spise rimskim progoniteljima, da se njih ne može samo tako pustiti natrag u crkvu i da svi sakramenti koji su oni udijelili, da oni ne vrijede. Njihov stav je bio, kao što sam rekao, vrlo, vrlo rigorozan u tom kontekstu da vi zapravo niste mogli sa donatističkim stavom imati univerzalnu crkvu, jer vi ne možete kontrolirati što svaki svećenik je napravio u datom trenutku na prostoru čitavog rimskog carstva. S druge strane je stajala ono što možemo nazvati pravovjerna crkva pod navodnicima, koja se usprotivila takvom stavu i koja je rekla u redu, dakle, doista postoje svećenici i biskupi koji su napustili vjeru, međutim, uz ispravno pokajanje i prihvaćanje greške koje su učinili, njih se treba ponovo prihvatiti nazad u stado, jel? A pogotovo kada je pitanje vjera ili život, teško je očekivati da će svi uvijek stati uz ideju vjere. Da, u principu bilo je, fenomen otpadništva je nešto čim se bavio sad nedavno u jednom članku koji je u recenziji. Bilo je dosta toga, zapravo to ne shvaćaju i to se stavlja po strane, ali bilo je dosta otpadnika u ranome kršćanstvu, upravo iz ovog razloga koji si ti rekao. Dakle, pritisak je bio, pa čak i u situacijama u kojima vi nemate direktni pritisak straha od stvarnih progona, vi imate čitav niz drugačijih pritisaka od okoline, od vaših poslovnih partnera, od prijatelja, od čitav niza drugih faktora. Tako da je to otpadništvo bilo poprilično prisutno u ranome kršćanstvu, iako ga se pokušavalo nekako gurnuti na margine i reći, ma nema njih puno, njih je jako malo. Da, recimo, zanimljivo možda reći kako je Rusija zapravo postala kršćanska zemlja. Jedan od razloga je kako bi ona uopće mogla ući u politički sustav Europe, kako bi se priznalo kao nekoga ko je relevantan, nitko nije
tamo neki drugi, tamo neki otpadnik, kako bi se onda počelo, moglo normalno komunicirati, kako bi se moglo normalno trgovina razvijati. I onda ako vidimo da u tom 10. stoljeću u Europi koja je dominantno kršćanska, ako nisi kršćanin, ti si na margini i jednostavno moraš ući u zajednicu ako želiš biti punopravni dio, možemo zaključiti da je tako prije bilo samo obrnutom smjeru. Ako su većina bili pogani, možda neko s tom nije htio trgovac, nije htio ono, na najbanalnijoj razini pozdraviti na cesti ili šta već, i ti osjećaš da jednostavno taj pritisak samoga društva te tjera da se na neki način prikloniš onome što oni koji imaju poluge moći u rukama promoviraju. Da, da, u principu i pritisak je, to što si rekao, pritisak je bio čim tim veći što ste vi bili bogatiji i ugledniji, jer su reperkusije onda bile opasnije. Da. One koji imaju više mogu izgubiti. Upravo to, da. Spomenuo si da je car Konstantin prihvaćanjem kršćanstva pokušao na neki način stabilizirati carstvo. Pa hajmo pokušati objasniti šta znači stabilizirati carstvo i zašto je ta ideja univerzalnosti koja kod kršćanstva postoji, u kojoj nema više Židov, Grk, nema više rob, slobodan, svi smo jednaki, zašto je ona bitna Konstantinu i kako se on uklapa u tu jednadžbu stabilizacije carstva? Dakle, da bismo na to odgovorili, trebamo znati da Konstantin dolazi, ono što bi se reklo, u suton krize 3. stoljeća, jel? Netom prije njega je Dioklecijan proveo određene reforme koje bismo samo mogli voziti, ali nije potrebno, kojima je nastojao stabilizirati čitavo carstvo. I potom, jel, dolazi Konstantin svjestan situacije, jel, svjestan da je carstvo, nije dovoljno carstvo samo stabilizirati, već ga treba napraviti održivim. On je naravno direktno se suprotstavio Dioklecijanovoj ideji tetrarhije, odnosno vlasti četvorice, i u tom nekom raspadu tetrarhije Konstantin direktno vojnim putem došao na vlast. Svačajući potencijal kršćanstva koji je tad bio u porastu, pretpostavlja se da je kršćana u to vrijeme bilo negdje oko 2 do 4 milijuna u carstvu koje čini 60 milijuna ljudi. Dakle, dalje su oni bili manjina, ali su bili, ja bih rekao, već osjetna, znači. Da, osjetna, ja. Potentna manjina. Konstantin je vidio u toj religiji definitivno kivo upravo u toj univerzalnoj kršćanstva, da svi mogu pripadati na njihovom društvenom statusu, spolu, etničkoj pripadnosti ili bilo čemu drugome. To što sam napomenuo malo prije, dakle, Konstantin kada dolazi u kršćanstvo, on zapravo vidi da to baš jednostavno, jel? I da crkva unutar sebe ima velike biti disciplinske naravi arijanizam, ali teološke naravi kao arijanizam, dakle da li ćemo vjerovati da je Krist kao drugi član trojstva od uvijek postojao ili ga je Bog stvorio u nekom trenutku, jel? To je bilo problem sa arijanizmom. Konstantin će u pokušaju da razriješi ta pitanja posjeći za onim za čim su posjezali drugi rimski carevi, a to je vojna moć, jel? Sredstvo. On će čak i protjerivati ljude koji se neće njemu slagati, ali na kraju zapravo neće postići to što je htio, dakle, apsolutnu stabilnost i jedinstvo crkve, jer ona će i dalje nastaviti se kroz te polemike i sukobe kristalizirati i razvijati u ono što mi znamo da kršćanstvo danas jest. Što se tiče samog vjerovanja, odnosno načina koji su ljudi doživljavali Krista, u kojem trenutku se počinje njega percipirati kao nekoga koji ima tu božansku narav, da li je to bilo od samog početka, odnosno hajmo pokušati objasniti malo te nekakve povijesne religiozne sukobe koji su postojali u kontekstu same narave i načina na koji se doživljavalo Krista. Da, mislim, popularna predodžba vjerojatno vjerojatno uzrokovana jednim od većih književnih fenomena u Bosni 20. godina, to je Da Vinčijev kod, zapravo zamišlja to kao nešto što se vrlo kasno javilo. Ideja da su kršćani počeli vjerovati da Isus Bog tek u 4. stoljeću. Međutim, takve teze nemaju nikakve veze sa povijesnom stvarnošću. U izvorima već od 1. stoljeća mi vidimo da su kršćani smatrali da Isus nije samo čovjek, već da je neki način
božanske prirode. To imamo ne samo u sva četiri evanđelja, iako kod Ivanovog evanđelja baš imamo to najjače. Znači, zastupno već imamo i u ranijim tekstima, dakle tekstima koji su nastali prije evanđelja, to su Pavlove poslanice, gdje Pavao govori čak i o Kristu kao nekome koji je postojao prije nego što se utjelovio na zemlji. Problem je bio u kojem smislu je Isus Bog, jel? I to je ono oko čega se lomila koplja među kršćanima, pa ne čak prvih 4 stoljeća, već i duže, prvih 5, 6, 7 stoljeća, ja bih rekao čak. Pa i danas se vode. A i danas se vode, da. Tako da, problem je bio u kojem je smislu, jel? Da li je on Bog od uvijek, da li je on postao Božijim sinom trenutku svoga krštenja, ili je možda postao Božijim sinom trenutku svoga rođenja, ili u trenutku svog uskrsnuća. Dakle, ta točka njegovog božanstva je bila ono što je sprečavalo neko jedinstvo i oko čega su se različiti kršćani sukobljavali tijekom prvih stoljeća. Što se tiče samog kršćanstva, odnosno te institucionalnog momenta, zanimljivo je da se u tom trenutku baš onda javljaju prve pustinjačke zajednice, odnosno prvi, recimo tako, ljudi koji idu u osamu i pokušavaju pronaći onu izvorno značenje kršćanstva. Možemo li kroz to zaključiti da je samom institucionalizacijom i općim nekakvim momentom u kojem je kršćanstvo postalo opće prihvaćeno i dobilo veliki broj sljedbenika, da se ono, neću reći iskvarilo, ali na neki način razvodnilo i da je sama zajednica vidjela da ide u krivom smjeru i da treba intervenirati kroz, kao što sam rekao, što pustinjačke zajednice, što Svetog Benedikta koji je prve moderne redovnike, odnosno recimo tako zapadne redovnike oformio. Da, mislim, fenomen monaštva, jel, on se, pa možemo pojednostavljeno reći, pojavljuje tijekom kraja 3. početka 4. stoljeća ponajprije u Egiptu i Siriji. Iako mi znamo i za ranije primjere pripadnika nekih asketskih zajednica koji su postojali, dakle, i u stoljećima prije, tako da teško je u tim nekakvim znanstvenim diskursima pronaći točnu točku kada monaštvo nastaje. Više je to kao nekakav proces koji kontinuirano raste. Međutim, kombinacija definitivno je kraj 3. početak 4. stoljeća. Jedan od uzroka bi se mogao svrstati pod ovo što si ti rekao, dakle, ta ideja da kršćanstvo više nije ono što je nekada bilo, da je kršćanstvo sada neki način, nakon što je postalo privilegirano, da se razvodnilo i da bi bilo bolje ići u tom nekom radikalnijem duhovnom smislu. Ono vrlo brzo poprima nekoliko temeljnih oblika, jel, onaj možda najtemeljniji je bio, ili možda najpopularniji je bio jedna vrsta pustinjaštva, jel? Iako treba napomenuti da Egipt svjedoči o, ja bih rekao, dijapazonu različitih oblika asketstva i monaštva. Na jednom polu su ti pustinjaci koji doista odlaze u pustinju daleko od bilo kojih gradova i sela i posvećuju se u apsolutnoj izolaciji, kontemplaciji i životu sa Bogom, ali isto tako imate i monahe koji parovima, monahe koji žive u manjim skupinama, pustinjake koji ne žive u pustinji, nego žive na rubu gradova. Sve do ovog drugoga pola, to su, dakle, ovo što si ti spomenuo sa Svetim Benediktom, to su klasične monaške zajednice koje su iza nekih zidova, ali koji imaju organizirani monaški život. I tu se najčešće apostrofira Sveti koji nije utemeljio, to se krivo tumači da on utemeljio cenobitsko monaštvo, dakle monaštvo organiziranog tipa iza zidina, ali ga je definitivno podigao na višu organizacijsku strukturu i vrlo vjerojatno ga je podigao na višu organizacijsku strukturu u jedno vrijeme dio rimske vojske, pa je ondje bio poprilično upoznan sa elementima discipline i hijerarhije. Možemo sada se motivirati malo na ovaj kulturoški moment, odnosno način na koji je kršćanstvo kulturoški oblikovao. Budući da smo dosta pričali o ranim stoljećima Rimu, načinu na koji je ono postalo relevantna religija, odnosno bitna religija, možda je bilo zanimljivo vidjeti na koji je način to kršćanstvo u trenutku rada Rima, odnosno dolaska barbara, Germana i inih koji su Rim napali, kakvu je ulogu odigralo, na koji način recimo kršćanstvo kao takvo formiralo Germane koji su došli, na koji način ono formiralo njihovu kulturu, tradiciju, odnosno na koji ono utjecalo na njih i njihov život. Da, najjednostavniji odgovor bi bio reći da je kršćanstvo bilo jedan od rijetkih elemenata kontinuiteta
između onoga što se naziva Rimsko carstvo, odnosno Zapadno Rimsko carstvo i onoga što nazivamo barbarskim kraljevstvima koji zapravo već koračaju u rani srednji vijek. Nedvojbeno je u tom čitavom procesu Katolička crkva odigrala vrlo važnu ulogu u prenošenju znanja, u prenošenju pismenosti, tekstualnosti, a samim tim i prenošenju kulture. Ne treba zaboraviti da ona katastrofična, one katastrofične prognoze koje tvrde da je sve nestalo, 1486. godine nisu točne, dakle ne treba ići toliko radikalno. Međutim, nešto se doista dogodilo, jel? Veliki pomak i pomaci se dogodili na prostoru Zapadnog Rimskog carstva, formirala se nova kraljevstva, Rim više kao grad nije toliki utjecaj kao što je imao, pad znanja je definitivno bio vrlo očigledan i u tom padu znanja je crkva odigrala veliku ulogu jer je ona bila prenositeljica i pismenosti, i obrazovanja, i tekstualnosti. To možemo vidjeti i kroz period koji uslijedi uzdanje Franačke države, prvo Merovinga, pa posebice Karolinga. Vjerojatno i sam znaš za fenomen Karolinške renesanse, je vrlo važan kulturološki moment u razdoblju srednjega vijeka. I tu renesansu zapravo vode svećenici, vode teolozi. To su ljudi koji su obrazovani i koji mogu pokrenuti jedan proces pa i moralne, a i ako hoćeš obrazovne reforme čitavoga društva. A sam kada si spomenuo Karolinge, odnosno može reći Franačku državu, pričali smo dosta o tom momentu povezanosti vjere i vjere, kako se zove, i tradicije, vožene vjere i tradicije, nego vjere i politike. Možeš objasniti na koji su način zapravo Franci preuzeli kršćanstvo, kako bismo na neki način kristalizirali i objasnili da se taj moment vjere i religije i kasnije, ovo kako se zove, u post-rimskoj Europi ponovo javljao? Da, mislim, moment Franaka je vrlo važan jer oni su prvi germanski narod koji je prešao na katoličanstvo. Dakle, oni se nastanjuju, u kratkim crtama, oni se nastanjuju na prostor Zapadnog Rimskog carstva negdje u prvoj polovici 5. stoljeća i u tom segmentu je vrlo važan bio Klodvig kao njihov vladar koji jednu stvar koju je napravio je bio to što je ujedinio dva franačka plemena, dakle ujedinio je salijske i ripuarijske franke, a druga stvar koju je napravio je ovo što sam rekao, dakle on se preobratio na katoličanstvo. Nakon toga, dakle, mislim, uzdizanje Merovinga je naravno imalo svoj vijek trajanja, da sad ne ulazimo u čitav taj segment zašto su Merovinzi na koncu ili propali kao dinastija. Međutim, nakon njih dolaze i ti zapravo Karolinzi, jel? Uz uzdizanje Pipina Maloga kao prvog karoličkog vladara koji se približava papi u krucijalnom trenutku 8. stoljeća kada je papi s jedne strane potrebna zaštita od Langobarda koji nadiru sa sjevera i kada papa shvaća da mu Bizant ne želi pomoći jer Bizanta više ne zanima problem, ne zanimaju ga problemi pape, nisu mu primarni. S druge pak strane, Pipin Mali je želio dobiti ono što se naziva legitimitet od samoga pape jer želi vladati deigracija, želi vladati Božjom milošću i to je vrlo važno u tom segmentu srednjega vijeka. Tako da ta kohezija između, već možemo reći, papinske države i Karolinga je bila vrlo, vrlo, vrlo važna. Jel? Ona će ostati dio, zapravo, dio vladajućeg mindseta, ne samo Karolinga, već i tog niza klasičnih srednjovjekovnih vladara koji će nositi to kršćanstvo. Naravno da ta simbioza nije bila bez sukoba. Čitav razvijeni srednji vijek vam je sukob između dviju struja, dakle između ideje, između dviju paradigmi, tko treba imati vrhovnu vlast, da je vrhovna vlast, treba biti vrhovna vlast u rukama svjetovnih vladara ili u rukama crkve. I to je nešto što će se kristalizirati kroz čitav razvijeni pa čak i kasni srednji vijek i kroz onu Grigorovsku reformu i obnovu i kroz borbu za investituru i tako dalje. Međutim, to je jedan dinamičan proces unutar kojeg
je u određenim periodima kršćanstvo, odnosno papa bio u boljoj poziciji, a u drugim, nekim drugim situacijama su ipak sveti vladari bili ti koji su kontrolirali pape. Ali dobro, sada to otvara i pitanje je li razdiobe između crkvene i svjetovne vlasti koja je simptomatična upravo za kršćanstvo. Kad sam spomenuo Franke, ispravim ako griješim, ali zar nije bila bitka protiv Alemana u kojoj Klodvig, ako se ne varam, kaže ukoliko pobjedim prihvatit ću kršćanstvo, na neki način kao daje neki ultimatum Bogu i budući da je pobjedio, on prihvaća kršćanstvo i tu na neki način vidimo ponovo taj Inhoc signo vinces koji se ponavlja samo u malo drugačijem obliku u kojemu Franci ne čekaju od Boga znak, nego oni traže od Boga znak, odnosno kažu ako kroz pobjedu mi vidimo znak da je kršćanstvo ispravno, mi ćemo uzet kršćanstvo. Jezus sam htio napomenuti da je, zato sam to napomenuo kao povezanost vjere i politike, mi tu vidimo da doslovno se kroz političke dobro, kroz politički probitak kršćanstvo uzima kao nešto što je, odnosno prihvaćanje kršćanstva se uzima samo ukoliko pritom dobio neki oblik političkog probitka, a to je bila pobjeda nad svojim protivnicima. Definitivno, mislim, ta germanska plemena su ratna plemena koje na takav način i funkcioniraju. Oni, to je logika života. To je logika života i oni zapravo ispravnost te vjere vide kroz ono što si rekao, kroz vojne pobjede. Ako smo mi pobijedili, to znači da je taj Bog koji smo se založili na našoj strani i da ga treba štovati. Drugi je par rukava to što kršćanstvo svojim začecima zapravo nije takva religija, jel? Ono ne prihvaća i ne poima vlast na takav način, jel? Ali to je opet rezultat činjenice da se kršćanstvo javlja kao manjinska skupina koja nema nikakvih doticaja sa polugama moći, jel? Međutim, kao što smo rekli malo prije, dakle, sve se to mijenja kada kršćanstvo dolazi na poziciju moći. Onda se počinje razvijati ta nekakva ideologija kršćanskog vladara i kako i ideja, odnosno počinje se razvijati zapravo ta priča oko toga kako trebamo razumjeti odnos svjetovnoga i crkvenoga. Evo za kraj pitanje o kojem bi se moglo snimiti posebna emisija, to je taj moment nekakvog dođenja u pitanje samih izvora vjere. Imamo smo onaj film Zeitgeist u kojemu se zapravo pokazuje da je, odnosno pokušava i se povući određene paralele između starih poganskih običaja, poganskih bogova, božanstava i onda se pokazuje kao neki oblik sinkretizma u kojemu je zapravo kršćanstvo samo preuzelo kodove i prevelo ih u kršćansku vjeru. Je li se u tom pretjeruje? I s druge strane, meni osobno nije jasno zašto često puta kršćani, ajde mogu shvatiti kada se ide nekako džonovi, kada se pretjeruje takvim stvarima, ali zašto često puta kršćani dozvoljavaju da se možda nekakve i temeljne stvari, nekakve fundamentalne stvari propituju i dovode u pitanje, jer često puta se to, pogotovo s kršćanske strane, radi dosta znanstveno i pedantno kada su u pitanju neke druge vjere, židovstvo, islam, pogotovo nekakve daleko istočne vjere, a kada je u pitanju kršćanstvo, to se ne dozvoljava. Pa hajmo prvo o Zeitgeistu, je li on možda pretjeran, na koji način doživljavaš taj fenomen u kojemu se kršćanstvo dovodi u pitanje i navodi da je to samo sinkretistički mišmaš svega i svačega? Da, mislim, Zeitgeist je, popularnost Zeitgeista je rezultat, ja bih rekao, popularnosti interneta i globalizacije društvenih mreža. Teorija koja je iznesena u Zeitgeistu, u kratko dobro se je sumirao, zapravo je to da Isus nikada nije postojao i da je on samo mitska figura koja je prekopirana iz života drugih poganskih bogova, od Horusa, Izide, Mitre i tako dalje. Kada ljudi pogledaju taj film, oni misle da je to teorija koja je nova, koja se tek nedavno pojavila. Međutim, nama koji se bavimo ovime znamo da je zapravo, da su zapravo korijeni te teorije puno duži, da su oni zapravo nastali u 19. stoljeću u jednom njemačkom teološkom krugu i da su vrlo brzo odbačeni. Odbačeni su zato što zapravo nemamo nikakvih jasnih dokaza u korist te teze. Čak i ako uzmemo taj Zeitgeist film i pogledamo na koje se on točno izvore referira, vidimo vrlo brzo da se on referira uglavnom na izvore knjiga iz 19. stoljeća. Dakle, on se ne referira recimo na tekstove s piramida, na egipatsku knjigu mrtvih, na arheološke ostatke mitraizma i sl. Velika većina tih paralela uopće ne postoji.
Primjerice, evo, samo radi ilustracije, jedan od tih autora tvrdi da je zapravo Horus kao egipatski bog, da su ga ubili razapinjanjem na križu. Kao temeljni argument te tvrdnje, taj autor navodi prikaz Horusa raširenih ruku. Dakle, koliko prikaz nekoga raširenih ruku ima veze sa raspećem, mislim da je sasvim jasno, nema nikakve veze. Tako da, Zeitgeist doista, ja bih ga stavio u jednu vrstu mitomanije. Doista, nema gotovo nikakve veze sa nekakvim stvarnim razvojem kršćanstva. I druga vrlo važna stvar, na prostoru Palestine na kojem nastaje kršćanstvo, vi zapravo nemate tako jake poganske utjecaje, odnosno utjecaje poganskih religija, što je dokazano iznova čitavim nizom arheoloških iskapanja i analiza. I meni je gotovo nemoguće vjerovati da bi prosječan ruralni židov, kao što su to bili Petar ili Ivan i slični Isusovičnici, da bi takav pripadnik ruralnih krajeva u Palestini, koji je odrastao kao židov, da bi on pripadao bilo kakvim tim misterijskim, egipatskim, bilo bliskoistočnim kultovima. Tako da taj Zeitgeist, velim, treba razumjeti kao jednu vrstu zaista razrađene mitomanije koja je popularna ponajprije zbog interneta, zbog društvenih mreža i zbog općeg neznanja suvremenog društva o temeljnim sastavnicama najmnogoljudnije, najpopularnije religije na svijetu, to je kršćanstvo. A drugi aspekt moraš mi... Sad da se vratimo na taj drugi dio. A smataš li da se možda nekad iz samih kršća... A tu viš, pa ne ide to tako, ono... Šta ćemo sad? Budemo ovo izrezali samo. Okay, evo, ja ću samo napisati sa pitanjem. S druge strane, smataš li da se možda iz samih kršćanskih, samog kršćanskog rakursa nekada pretjeruje, kada se uopće ne dozvoljava pričanje o izvorima kršćanstva i dovođenju pitanja nekakvih sinkretističkih momenata u kojem su se nekakvi kodovi prekopirali i uzeli iz drugih religija, tradicija, vjera. Primjerice, znamo da je obrezivanje postao li prije židovstva u Egiptu, pa ako to konstatiramo, nećemo reći da židovstvo kao tako ne postoji ili da smo protiv židovstva. Znamo da je islam preuzeo određene kodove, možda iz arijanizma, ali zbog toga nećemo reći da je islam kao takav problematičan, ili barem se nadam da nećemo ići u smislu opovrgavanja svega što je postao u kontekstu islama. I sami kršćani i kršćanski mislioci jasno i poprilično znanstveno često puta dokazuju da su određeni izvori u stranim religijama, imaju svoje tradiciju i prije samog nastanka te religije, a u trenutku kada se to priča o kršćanstvu, onako dosta se defenzivno nastupa i ne dozvoljava se da se o tome priča. Smatraš li da se time možda čak čini nekakva međuđa usluga kršćanstvu i da se ne dozvoljava da kroz jedan znanstveni način objasnimo nešto i potkrepimo činjenicama? Da, definitivno se čini medvjeđa usluga kršćanstvu. Mislim da primarni razlog toga bi ja bih rekao da je strah i neznanje. Strah od toga da ako vi pokažete da neki element unutar kršćanstva možda posuđen ili adaptiran iz drugih religija, da to na neki način pokazuje da kršćanstvo nije istinito ili da je kršćanstvo potpuno budalasta religija. Što naravno nema veze sa istinom. Mislim, nedobjena je činjenica da kršćanstvo nije nastalo u vakuumu, nije nastalo u laboratoriju, ono je nastalo unutar grčko-rimskog svijeta i čitav niz stvari je moralo pokupiti iz tog svijeta. Mislim da bi kršćani, odnosno oni ljudi koji se smatraju kršćanima, trebali polaziti od, mislim da je to i Sveti Augustin rekao, jel, da svaka istina je istina koja dolazi od Boga. I istina ne može biti u protivrječju sa Bogom, niti Bog sa istinom. S druge strane, isto jedan vrlo popularan i podnosan autor iz ranog kršćanstva, Klement iz Aleksandrije, kaže na jednom mjestu, čini mi se, ako je naša vjera tako slaba da ju se može, razbiti razumom i argumentima, onda neka bude razbijena. Jel? Tako da, mislim da bi kršćani trebali biti spremni prihvatiti racionalnost, prihvatiti argumentaciju, a da pritom ne ulaze u nekakve hipohondrijske strahove od toga da im to narušava njihovu religiju. Mogu bi samo povući paralelu, oni rade, dakle,
kršćani sami sebi rade medveđu uslugu na isti način na koji ateisti sebi rade medveđu uslugu kada pristaju uz taj miticizam, odnosno uz tu ideju da Isus nikada nije postojao, dakle ideju koja je gotovo poravna onima koji tvrde da se holokaust nije dogodio. Jel? Tako da jedni i drugi na neki način uzimajući nekakve radikalne stave sami sebi štete iz nekakvog, ja bih rekao, iracionalnog straha. Evo, s time ćemo završiti. Marko, hvala ti na tvome dolasku, hvala vam koji ste pratili i evo ovim putem pozivam vas da, ukoliko vam se ovo svidjelo, da se priključite obnovi. Imate podatke na našim mrežnim stranicama, imate podatke na Facebooku. Kažem, ako vam se svidjelo, priključite nam se, bit će nam drago ako postanete naš član. Hvala vam. Hvala.